Poštovani slušatelji radio postaje Mir Međugorje, hvaljen Isus i Marija. I ovog puta svima vama lijepi pozdrav i srdačna dobrodošlica na početak emisije Agape. Bog milosrđa i ljubavi. To je ono što volimo često čuti i na takav način volimo o Bogu misliti. Milosrđe mi je milo, a ne žrtva, govorio je Isus. Bog dolazi i pokazuje ljubav, pokazuje milosrđe. Zato ćemo u večerašnjoj emisiji čuti predavanje koje sam održao na duhovnom seminaru upravo s takvom temom. Bog milosrđa i ljubavi. Kako se uputiti tim stazama milosrđa? Kako i sami postati ljudi ljubavi, razumijevanja, praštanja? Kako pobijediti svoj ego? Kako očistiti svoju nutrinu od zla, osvete i mržnje? Kako reći što je stvarnost grijeha u nama i oko nas? I nadasve, kako u sebi prepoznati jednoga stranca koji nas često zaskoči i iznenadi? Nadam se, dragi slušatelji, da će vam ovo predavanje, koje do sada niste čuli u našem programu, barem malo koristiti. Neka uistinu u nama raste spoznaja o Bogu milosrđa i ljubavi, ali ne samo da Bog bude milosrdan i pun ljubavi prema nama, nego da i mi budemo prema drugima milosrdni i u ljubavi. Ostanite uz nas i želim vam korisno slušanje. Dragi vjernici, dragi prijatelji, to mi možemo jedni drugima reći, jer ako Isus kaže nama: vas sam nazvao prijateljima. Znaš ti to šta to znači? Kad Isus tebi dolazi, a mi se danas toliko nekad osjećamo da nemamo prijatelja iskrenih, pravih, a Isus ti kaže: tebe sam nazvao prijatelj, ti si moj prijatelj, ti si moja draga svojina, ti si mi važan, značajan si. Nikada nam nije dovoljno to posvješćivati. Jer mi tek možemo živjeti taj identitet da Bog nas voli. I opet večeras želim baš s tim početi. Bog tebe voli. Isus je zaljubljen u tebe. Zaljubljen da su čak rekli do ludila, da je križ ludost. Ludost za one koji ne shvaćaju šta je ljubav. Tek ljudi koji shvate što je ljubav, oni razumiju križ. Sve dotada križ je ludost, križ je mučnina, prema križu osjećaš prezir. Ali kad ljubiš ljubavlju kojom je Isus ljubio, to je onda radost. Radost i kad prolaziš kroz muku i kroz nevolju. Jučer smo upoznavali, barem u određenim dijelovima, tko je to Isus Krist. Ali ne onaj Isus Krist o kojem mi samo možemo čitati iz određenih članaka i o kojim smo slušali od drugih, nego onaj Isus Krist osobno adresiran za mene. Jer Isus zbog tebe, zbog mene, dolazi u ovaj svijet. Jedinorođenac zbog mene i zbog tebe dolazi u ovaj svijet. Ne da spasi čovječanstvo, nego čovjeka. Ne da spasi svijet, nego mene i tebe. Zato je ta poruka osobna, a planetarna. Večeras ćemo malo govoriti što nas to priječi da mi uistinu počnemo slijediti Isusa. Kad ga upoznaš, stekneš povjerenje, kažeš: to je moj Bog kojeg ja ljubim. I danas su, vidi, mnogi pisali, javljali se: osjetio sam Isusa kojeg ja ljubim, kaže jučer. To je moj Isus. Cijeli dan radostan sam. Ali kako uistinu uspjeti da tog Isusa mi konkretno živimo? Što nas to priječi? Mi smo ljudi zarobljenici. Zarobljenici samih sebe ponajprije.
Najveći je nekada naš problem što u nama živi jedan stranac kojeg mi ne poznajemo. Taj stranac naš iznenađuje, izluđuje, taj stranac diktira tempo. Taj stranac nas dovodi do ludila u nama, u vlastitoj koži. U svakome od nas taj stranac živi. A mi ga nismo poznali. Taj stranac, to si ti, to sam ja. To je ponekad ono naše drugo ja. Oni drugi ego. Ono sve što nas pošto poto želi gurnuti sa scene dostojanstva Božijega djeteta. Dostojanstva Božije osobe. Uvijek kad se borimo za tog ja u sebi, tog stranca, tu ne može Bog prebivati. Ne može. Gdje je ja? Gdje postoji ono da smo samo mi važni, da smo mi nešto veliki, da smo mi značajni, Bog tu nema što činiti. Kroz ove dane dok sam se pripremao za seminar, a to se samo priprema molitvom, samo sam molio jednu nakanu, gospodine moj i Bože moj, daj da ovi koji dođu, nije važno koliko ni odakle, ima vas ovdje svugdje, da oni upoznaju tebe, da im ja budem beznačajan, da se ništa sa mnom ne događa, nego s njima. Da ja samo budem tvoje oružje, tvoja truba, tvoj mikrofon. Ma tvoja luda. Jer lude svijeta izabra Bog da posrami mudre. Pa zašto ne biti luda? Sve moramo biti spremni za gospodina. I proći kroz različite teškoće i kušnje na duhovnom naporu. Najteži dani moga svećeničkog života su uvijek kad imam duhovne seminare. Ne zato što je meni teško ovdje stajati, mogu ja po 10 sati stajati. Duhovni nemiri, moji vjernici dragi. Kada te na neki način sve želi odvratiti da uopće počneš govoriti, da uopće okupljaš ljude. Koliko ima razložnih razloga da mi večeras ne budemo ovdje i da uopće nije bio seminar. Ali je samo jedan bitan. Narod treba Boga. Narod vapije za Isusom. Vi vapijete. Vapijemo. Bez Boga mi ne možemo. I zato je radosno da možeš podnijeti ta trpljenja da bi uspjeli gospodina navijestiti. Gospodina. On je važan. Onaj, moj Bog, sve moje. Gdje nas danas pritišće stvarnost? Kaže Isus, pazite da vam srca ne otežaju u proždrljivosti, pijanstvu i u životnim brigama, te vas iznenada ne zatekne onaj dan. Svi se mi bojimo malo onoga dana. Bez obzira koliko možda duhovno uznapredovali, svi mi negdje kada onako se zbilja istinski suočiš sa svojom prolaznošću, sa nemogućnošću da išta više učiniš, javlja se strah čovjeku, ti skoba, smrtan si, sutra te neće biti. Sve jedan put staje, nema ni uspomena, nemamo više vremena ništa učiniti. Pazite da vam ne oteža, kaže Isus, srce u proždrljivosti. To znači da nam želudac ne bude glavni. Mi smo danas u ovom svijetu zapustili srce, a prevlast dali želucu. Hranimo želudac. Ugađamo mu na sve moguće načine. Znate zašto? Zato što mi čujemo kako on cvili. Što mi čujemo njegove poticaje. I rijetko to prešućujemo, nego dočim želudac reagira, mi idemo tražiti za njega okrepu i hranu. I u redu. Ali zar srce naše ne cvili? Zar mi nemamo hrabrosti
da kažemo da imamo mi srce, ne samo da imamo želudac. Što je s našim srcem? Zašto mi prešućujemo srce? Znate zašto? Jer smo oholi. Jer smo oholi. Rijetko će tko priznati da ima tjeskobu, da mu je teško, da ima težak dan, da mu se ne da ništa, da mu se srušio svijet, izgubio je povjerenje u ljude, bračni supružnik ga iznevjerio, žena ga razočarala, dijete ga izbezumilo, mladi više nemaju kome se povjeriti. Jer svi mi želimo odglumiti kako je kod nas dobro. Ne damo se mi, ali smo iznutra slomljeni, skršeni. Nemamo se na što osloniti. Jer nam ne daju oslonce, svi nam izmiču oslonce. Cvili naše srce. I večeras cvili, zato ste ovdje. Jer ste uspjeli ohrabriti se i poniziti se i kazati ja trebam duhovnost. Kad ti kažeš u sebi ja trebam Isusa, ti prestaješ živjeti svoj ego. Ti tada kažeš ja ne mogu bez Boga ništa. Nije to samo ono traženje kad mi tražimo Isusa u svojim nevoljama, molitvama, određenim životnim problemima. Ovo što ste vi večeras učinili i ovih dana, vi zapravo priznajete svoju slabost. Ali ne boj se, kaže Pavao, jer onda kad sam slab, onda sam jak. Mi smo najslabiji kada smo po ljudsku moćni, kada se osjećamo sigurni, kada se osjećamo ono kao sveti Franjo kada je bio na konju, ali kada je sišao s konja, kad je sjahao u običnu ljudsku stvarnost, kada je prišao čovjeku koji očekuje njegov zagrljaj, kada je uspio ljubiti ono što je nemoguće ljubiti, kada je prihvatio sav rizik tog poljupca gubavcu, on se čisti na unutarnjem području. Oslobađa se od gube duše. Molimo svetome Anti uvijek da se oslobodi naša nutrina od gube duše. Ja mislim da nema ništa gore. Guba duše. Pazite, kaže, da se u brižljivosti ne umorite. Isus bezbroj puta kaže, ma neka se ne uznemiruje vaše srce. Katolici, vjernici, evo vas oko Isusovog oltara, neka se ne uznemiruje vaše srce. Vjerujte u mene i u Boga. Nemojte biti kao pogani koji nemaju nade. Imati božansku nadu nije luda euforija i nerealni optimizam, nego povjerenje, što god bude, meni ne može ništa biti, jer moj Bog je to. A mi smo tako tjeskobni. Mi smo tako brižljivi. A zar možete, kaže Isus svojom brigom, dodati životu barem jedan lakat, jednu ruku, jedan centimetar? Ma šta to može čovječanstvo? Evo, izgubio se zrakoplov. Sve tehnike svijeta ne mogu ga pronaći. A Isus zna ovdje svakoga od nas gdje ste i što ste. Svako srce proniče. To je Božji GPS, Božji radar. Zna u svakom trenutku gdje si. A mi živimo zaluđeni mišlju kako sve motrimo. Da, motrimo ludosti. Hajde nađi zrakoplov. Ne mogu ništa učiniti. Nemojte biti tjeskobni. Jer to će vas u životu puno, puno srozati. Košta će vas. Umorit ćete se bespotrebno. Vi morate biti angažirani, a ne tjeskobni. Učiniti što možeš učiniti. To je ono što Isus rekao apostolu, baci mrežu na moju riječ. Dovoljno je da Petar baca mrežu, to je ono što on treba učiniti. Ostalo Petre, apostole, prepusti meni. Ali ne, mi ne damo. Mi bacamo mrežu i stvaramo taktike. Sad ćemo mi nešto, vidjet ćeš sad. Ne.
Budi samo suradnik Boži. Tada si najmoćniji. Tada je Bog velik u tebi. Promotri ptice. Kaže Bog, hrane se. Hrane se. Nijedna ni socijalnog, ni zdravstvenog, ni plaće. Hrane se ptice nebeske. Ljiljane u polju. Koji to modni kreator, nek se jave, može odjenuti nekoga kao ljiljan lijepi cvijet, kao travu, kao ono što je od Boga. Jer ono što Bog uređuje, to je najljepše. To je najljepše. Dok je bila živa majka Tereza i blaženi papa Ivan Pavlo II. U jednoj školi, talijansko je bio upit koga bi oni željeli zagrliti i poljubiti. Mladi, evo, ovih godina. Znate kako je izgledala majka Tereza? Namriškana, starica. Zubi nisu. Onako baš fancy. Nema ništa. Papu Ivan Pavao drugi. Jedva govori. Bali. I mladi zaokružuju da bi najrađe da osobno mogu zagrli majku Terezu Ivana Pavla II. Jer osjećaju u njima ljepotu bez ljage i bez bore. Jer srce nema ljage, srce nema bore. To je ono Božje. Ta ljepota nam je propisana. To je ta dražesnost. Zato nemojte da vaš život prođe u velikim brigama. Nemoguće je da živimo bez teškoća. Nemoguće, dragi vjernici. Ali nećemo mi riješiti svoje probleme, nego možemo samo pozvati Gospodina, pozvati Isusa, da nam On to učini. E to će onda biti spremanje i čišćenje svoje nutrine, da nas ne zatekne onaj dan da se izgubimo. Da nas zlo ne zavara. Nas danas previše pumpaju. Mi moramo nešto. Stalno smo u žurbama. Mi više nemamo vremena sastati se sa sobom. A to je projekt zla. Da ti nisi sa sobom. Da žuriš, trčiš, ostvaruješ, stvaraš, gradiš. Rješavaš nešto. Svi u ovom svijetu nešto rješavaju, a u njemu vlada kaos. Jer smo toliko uzburkali vodu da ona ne može naći svoju bistrinu. Oslobodite svoje srce od brižljivosti. Isus je naviknuo slušati iz onoga što je prepatio. Divno je ovo. Iz onoga što prepati, naviknuo slušati. Imate patnju, jel da? Imate boli, jel da? Imate pitanja na koje nitko ne može odgovoriti osim Isusa. Imate muku da ne znate što ćete i kako dalje. Imate neplaćenih računa da vas boli glava. Možda živite u tuđoj kući, pod hipotekom vam je kuća, možda su vas iselili. Iselit će vas sutra, deložirat će vas. Duhovni seminar pod nazivom Isus je odgovor na pitanja moga života. Voditelj duhovnog seminara je fra Mario Knezović. To je patnja. Ako je budemo znali prihvaćati, mi ćemo naviknuti biti božanski. Isus iz onoga što prepati naviknu slušati. Naviknu slušati naše nevolje, naše boli, naše muke i grijehe On ponese na drvo. Nemojte zato da vas uvjere da je patnja i bol plod sotone. Ma ne može tebi sotona ništa. Pa kako mi vjernici potpadamo po taj utjecaj, olako nama će zlo, nama će netko izvraćati tamo iza plota nešto, kriomice staviti. Ako ti večeras ovdje kažeš, Isuse moj, uđi u moj život pripada tebi, zahvati moju nutrinu, tebi ne može nitko ništa, ti si moćniji od sotone. Premda je sotona jako lukav i moćan. Nije zlo i patnja od sotone.
I ja vas molim s odgovornošću, to ovdje tvrdim. Neki vam možda to i govore, možda i s oltara čak. Kako je svaka bol, svaka bolest plod našega grijeha i plod našega zla. A koliki su sveci kroz crkvu i povijest prošli kroz teške boli. Mnogi sveci, Sveto Franje, Padre Pija, svi bol imali. Znači li to da su oni od đavla bili? Zato morate malo misliti svojom glavom. Nas mnoge stvari zalude iz razloga da nas zastraše. Ne smije crkva i naša vjera funkcionirati po principu ovoga svijeta. Ovaj svijet stvara sustav gdje će biti kaos i gdje će vladati strahom. U svijetu se danas vlada strahom. A Isus oslobođenje navješta, mir donosi. Zato je svojim apostolima prvo što im je rekao nakon Uskrsa, prvo i jedino, mir vama. Mir vama, neka se smiri vaše srce u Gospodinu. Zašto ste zastrašeni? Čega se bojite? Ja sam, vidite me, rane moje, prikovan za vas na drvetu. Ne bojte se, mir vama. Jako je opasno početi misliti da je vaš životni problem izravni utjecaj Sotone. To da mi možemo patiti na duhovnom području zbog naših grijeha, to je druga stvar. Ali da je Bog došao na ovu zemlju, da nas kažnjava, ne, nego da nas spašava. Da nas otkupi iz kazne, upravo suprotno. Otkupio je čovjeka. I svaki onaj pod nebom koji se Isusu obratio sa vjerom, on je bio uslišan. Ni jedan nema u Bibliji da ćete naći da je se s vjerom Isusu obratio i da je ostao neuslišan. Pa kaže, zar može otac vaš, ako vi zaištete ribu, dati vam zmiju? Zar može ako vi zaištete kruha, dati vam kamen ili štipavac ili ne znam ja što? Sunce izlazi nad dobrima i nad zlima. Svima jednako si ja, samo je pitanje koje će se raskriliti i kazati, ogrij me, ugrij moju hladnoću, razbi u meni ove grudi ledene, srce kameno. Zato se nemojte bojati. Oslobodi se. Isus je došao proglasiti slobodu sužnjima. Svijet nas veže. Svijet nas straši. Ekonomija straši. Globalizacija straši. New Age straši. Poredak straši. Ako hoćete i demokratski lažni sustav koji se pretvara u jedan čudni totalitarizam, on isto straši. Vlada se strahom, ucjenama. Ucjenama različitih vrsta. A Isus nas želi osloboditi. Radi toga je došao među nas. Radi toga. To je velika radost naša. To je velika utjeha naša. Kad su Isusovi apostoli išli s njime, došli su u jedno samarijsko selo. Nisu ih primili. Ne samo da ih nisu primili, nego su ih izrugali, odbili ih. Kaže jedan Isusov učenik, Ivan Jakov, hoćemo li da ih ognjem spalimo kad su ovakvi? A Isus ih je oštro pogledao i rekao, idemo dalje. Mi smo navijestili, želi Isus reći, nema osvete, nema spalit ćemo ognjem. To nije Božije. To mi ljudi činimo. Ognjem palimo, osvećujemo se. E to su naša zla. A Isus zna, doći njihov čas. Ja ću i za njih na križ. Vi moji apostoli, to nemojte pojma. Vi samo mislite da sam ja radi vas došao. Niste vi u mojoj blizini. Zato što ste bolji od njih. Nego zato što sam vas ja najprije uzljubio. Vas sam prve susreo, vas sam prve pozvao. Nećemo bacati oganj. Nego ćemo bacati oganj ljubavi Božije.
Plamen ljubavi Božije ćemo i u takvima pokušati paliti. Vidite da Isus ne kažnjava. Vidite da Isus ne kažnjava. Isus samo poziva, upozorava, kao što je pozivao Korozain, Betsaidu, Tir, Sidom, da se obrate od svog zlog puta. Po principu one smokve koja ne daje ploda, pa hajdemo još jedno vrijeme. E sada tu dolazimo do istine. Mi moramo početi praviti zaokret. Mi ćemo sebi sami oganj pripremiti. Mi sami sebi spremamo lomaču. Ne Bog. Ne Bog. Bog želi da se spasimo svi. Pošto po to. Tako pismo sve to kaže. Zamisli to. Pošto po to da se svi spasimo. To znači Bog je spreman sve učiniti. Ali bez nas to neće ići. Bez nas to neće ići. Dok se ne oslobodimo svoga grijeha. Kakav nas grijeh veže? Tri razine grijeha jako su danas učestale koje nas ubijaju. Sve se može povezati uvijek uz onaj trenutak kada Adam i Eva prilaze u suradnju sa zlim. Tu se događa drama, drama čovečanstva. Ta tragična drama. Nije pitanje što je zagrizao jabuku, nije pitanje ni što je možda iznevjerio Boga, nego je prihvatio ponudu zla. Uzmi, ništa ti neće biti, ti ćeš biti kao Bog. I tri razine tu imamo grijeha, požuda tijela, lijepa, požuda očiju i požuda ega, biti kao Bog. Požuda tijela. Kako danas to mlatara ovim svijetom. Od pornografije, ružnih misli, sablazni, čudnih nakaradnih događaja, pa i kod nas ovdje u Hercegovini, povremeno dolaze svodnice. Kome dolaze? Tko to konzumira te potrebe, dragi moji vjernici? Česi, Rusini, ovdje, ko? Kinezi, Japanci u Hercegovini. Dakle, ima netko tko taj grijeh konzumira. Te jadnice zloupotrebljavaju za citniš, za novac, kako bi udovoljili požudi svoga tijela, požudi svojih očiju. Danas je ovo strašna, strašna ropska situacija koja se uvlači duboko ne samo u naše kuće, nego i naše sobe i u najintimnije prostore. Jer je sve dostupno. I to nas prlja iznutra. Zato nije danas nemoguće shvatiti zašto danas imamo tako vrlo, vrlo teži način da mladi ostanu vjerni u ljubavi. Jer su narušeni iznutra. Jer olako se stvari shvaćaju. Nemamo sposobnosti da vidimo čistoću tuđu. Gledamo drugim očima. I onda naravno uvijek se razočaramo. Nismo u mogućnosti biti ustrajni. Zahvatila nas ta požuda. Požuda oholosti. Oholost. Ne treba meni nitko. Ja mogu sve. Ne treba meni ni Bog, koliki danas to govore. Danas je obračun s Bogom na sceni u svijetu. To je projekt. Obračun s Bogom. Nemojte nikada misliti da je to obračun ni s crkvom, ni sa vjernicima, ni sa svećenikom, ni s biskupom, ni ne znam nija, kulturom nečijom. To je obračun s Bogom. Bog je u pitanju. Jer da se s nama ljudima obračunavaju, to je olako. Boga treba sa scene gurnuti, jer ako Boga nema, sve je drugo dopušteno. Sve ovo drugo može se činiti. Sotoni grijehu smeta Bog. Jer on kaže ne, nemoj to.
za svoje dobro, za svoju slobodu. Mi živimo u grijesima i živimo u vlastitom paklu. To je pakao. Pakao je živjeti u grijehu, ne priznati grijeh, ne ispovjediti grijeh i ne htjeti ništa učiniti i poduzeti da bude drugačije. To je pakao. To je ta agonija. To je ta neizvjesnost koja trajno traje i zahvaća i mlatara nama. To nas priječi da budemo Božiji. Zato ne možemo doživjeti milosti. Jer u nama je izobilovao grijeh. Nije slučajno rečeno od Isusa, nemoj ići na misu. U slobodnom prijevodu konstrukciju stavljam. Nemoj dolaziti na misu. Nemoj dolaziti pred ovaj oltar. Dok god mrziš. Dokle god ima onih koje si ti prezre odbacio. Dokle god postoji tvoj brat. Koji te tako uvrijedio. Svu nepravdu na tebe iznio. Oštetio te. Zavrijeđuje osudu. Ali ne. Isus kaže, idi izmiri se s njim. Ti ne možeš primati ljubav ako ne ljubiš. Ti ne možeš klečati pred Bogom ako nisi kleknuo pred bratom. Bez obzira što je kriv. Bez obzira što je kriv. Pa Isus se prigeo pred Marijom Magdalenom, rekli smo jučer. Prigeo se i piše po podu. Oholost nam ne da. Ponos će nas koštati života. Ne bolest, nego ponos. Uznositost. Oholost. Nikada nećete izgubiti ako tražite oprost, ali ako ga ne tražite, uvijek gubite i gotovi ste za vječnost. Ne može nam Bog oprostiti ako mi ne opraštamo. Kako možemo Oče naš moliti? Kako mi molimo Oče naš, evo i večeras smo ga molili, otpusti nama duge naše, kako i mi drugima otpuštamo. To je ta cijena. Samo toliko. Ali mi mislimo varati sebe i varati Boga. Isus s takvima nema posla. Zato je govorio, kad je išao sa svojim učenicima, čak su nanj bili jako kivni. Kaže, za vrijeme Ilije, kada je 3 godine bila glad, 3 godine suša, glad, nema ništa. Kao gladne godine u Hercegovini, kada je fra Didak Bunti spašavao našu gladnu djecu. 3 godine, kaže, bila je glad. I kaže, nikome se Bog nije javio doli jednoj udovici u Sarfati Sidonskoj. A za njih tada udovica bijaše grešnica. Kažnjena u društvu, odbačena od svih, prezrena od ljudi, nevažna, nevjernica. Njoj se Bog objavio. Kako su bili na njega kivni. Jer neki misle da su pretplaćeni na Božju milost. Mi smo ti koji imamo znakove. I danas takvih na sve strane, uvijek imamo neke specijalne proroke i ovdje kod nas u Hercegovini, oni s Isusom direktno razgovaraju, ispod trešnje sjednu i Bog njima govori. Oholost. Oholost. I na drugom mjestu, kaže Isus, za vrijeme Elizeja, kad su mnogi vapili da im Bog dođe, samo je Bog došao opet jednome beznačajnome čovjeku, za ljude beznačajnom, Naamu sircu. Samo je Naaman sirac osjetio Božju milost, osjetio iscjeljenje, osjetio ozdravljenje, osjetio se taknutim, jer je vapio, Bože moj, ja tebe nisam dostojan. Nisam te, Bože, dostojan. Beznačajan sam. Malen. Mrva. E, postaješ u Bogu velik. Takve Bog prepoznaje. Takve nas Bog nalazi. Zato priznanje grijeha znači biti malen.
Ako se papa ispovjeda svako 10 dana, kaže, papa se svako 10 dana ispovjeda, a mi imamo ljudi godinama. Godinama, koliko ima onih u vašim obiteljima, neće na ispovjed. Vi živite s grijesima u kući, sa grešnikom, i njega morate ljubiti. Jesi ljubio grešnike? Ali molite da se dogodi milost. To nije tjeranje na ispovjed, nego molitva da se dogodi milost, da ih takne iznutra, da pođu, da padnu pred Isusa. Tek onda će moći doživljavati milosti. Tek onda će shvatiti svetu misu. Ja znam da ovdje kod nas, kad dolaze ljudi na misu, da je to njima strašno dosadno. To je najdosadnija priredba koja se javno odvija. Naslone se negdje i kad će kraju. Jer zašto? Srce zatvoreno. Nisu sposobni. On ne razumiju ništa, ni što se čita na oltaru. Ne razumiju ni propovjedi. On ne razumiju što Isus hoće, šta se to događa. Jer ne mogu razumjeti. Blokirani smo grijehom. Kao jedna tampon zona postoji. I dok se to ne oslobodi iz nas, dok to iz nas ne iziđe, e onda ćeš ti to biti svjestan toga. Svi oni koji su Isusa susreli, samo su kliktali kako su maleni, kako su beznačajni, kako ne vrijede ništa, cr, zovu sebe crvima, ja sam kaže cr, miš. Mi danas imamo probleme jer imamo puno velikih ljudi. Imamo puno velikih ljudi. I imamo puno proroka. A malo onih, kao što su majka Tereza i rekoh Ivan Pavao drugi, brojni drugi. To fali crkvi, to fali čovečanstvu. Ovaj svijet neće spasti velikani s ekrana. Ovaj svijet neće odvući naprijed brojni proroci koji prorokuju i proriču. Nego ljudi koji su iskusili tko je Bog. Ljudi koji znaju u kome su povjerovali. Ljudi koji znaju da je Isus stavljen mnogima na uzdignuće i propast. Znate li vi to? Isus je stavljen mnogima za uzdignuće ili propast. Mi samo odlučujemo. Mi imamo velike probleme zato što smo čuli za Isusa. I večeras ovdje čujemo. I mi ćemo biti odgovorni. Jao vama, što ste došli, bilo bi vam ljepše kod kuće. Zašto? Jer ćete biti odgovorni i za ovo što ste čuli, jeste li pokušali živjeti. Rečeno vam je. Za svaku ćemo riječ odgovarati. Nama je navješteno. Mi se ne možemo praviti da nismo čuli za Isusa. Da nismo čuli za neke stvari. Zato je Isus stavljen na propast ili uzdignuće mnogima. Neki će propasti ne birajući Isusa, a drugi će se spasiti. Propast će jer sami biraju propast. Zato budi taj Naaman sirac. Budi udovica iz Sarfate Sidonske. Pogledaj na mene, neznatna. Baci svoj pogled na mene, kukavicu svoju, mrljinu svoju, guju svoju, crva svoga. Onda ćeš biti u Bogu velik. Jer mi imamo božansko dostojanstvo. Mi smo sveto, svećenstvo, rod izabrani, narod Božji. Ali dok u nama živi taj stranac koji želi da bude ego glavni, taština nas danas vodi. Bože, sačuvaj da bismo mi ponizili se. Mi se stalno pravdamo. Mi kad učinimo grijeh, mi se pravdamo. A znate šta je Isus učinio? Bez jednog grijeha prihvatio krivicu. Vidiš koliko smo daleko od Isusa. Koliko smo daleko od tebe, Isuse. Pa srušit će se hram ovaj ovdje. Mi uvijek imamo isprike. A Isus bez jedne ljage, bez jednoga grijeha,
prihvatio krivicu, a da ništa nije kriv, a mi krivi i stalno tražimo opravdanja. Zato ne možemo naprijed. Zato nas Bog ne uslišava u molitvama. Zato mi molimo i kaže Isus, ne blebećite jezikom. Srce vam je daleko od Gospodina. I ne može nas Bog uslišiti. Ne zato što neće, jer mi nećemo. Nismo sposobni primiti dar. Gdje će s njim? Kamo? Gdje? Gdje može doći Bog ako samo postojiš ti, tvoj ego, tvoj ponos, tvoja veličina, tvoja diploma, tvoja važnost u ovom svijetu? Nema gdje Bog. On samo dolazi u skromno, maleno srce, e da nas tada učini najvećima. Najvećima. A nema ništa ljepše, ništa veće od dostojanstva da si Božije stvorenje. Duhovni seminar pod nazivom Isus je odgovor na pitanja moga života. Voditelj duhovnog seminara je fra Mario Knezović. Ima vas ovdje i odraslih i vas mlađih, ali molimo u jednom psalmu: Gospodine, ako se budeš spominjao grijeha moje mladosti, Gospodine, tko će opstati? Ali u tebe je praštanje da bismo ti služili. Osobito vi mladi, nemojte doći u 50. i 60. pa svakodnevno kliktati ovaj psalam: Gospodine, ako se budeš sjećao grijeha moje mladosti, tko će opstati? Mi moramo već sada znati da mi nemamo starost, da nemamo godine ni vrijeme, da ne možemo planirati svoje vrijeme kad ćemo moći završiti ovaj stih: ali u tebe je praštanje da bismo ti služili. Jer to možda nećemo dočekati i uspjeti reći. Zato moramo već sad početi živjeti da možemo umirati. Mi moramo početi živjeti kako bi mogli umirati. Koliko god vama to sada paradoksalno, možda i neobično zvučilo. Učiti se živjeti, jer Isus je život, da bi mogli umirati. Umirati ovom svijetu, umirati sebi i rađati se za vječne vrijednosti. Vi to pokušavate. Ali nažalost, mnogi ne vjeruju u spasenje. Vi ste čuli bezbroj puta: svi se grijesi opraštaju, samo 7 grijeh ne može oprostiti. Samo jedan grijeh je neoprostiv. Isus je to rekao. A ako Isus rekao, gotovo je. Ne možemo ga teološki drugačije tumačiti. Ne možemo neku egzegezu. Ne možemo mijenjati eskatološke postavke. Grijeh protiv Duha Svetoga. Čujte što Isus kaže Matejevo evanđelje i drugi evanđelisti ovo donose. Zato kaže vam, svaki će se grijeh i bogohulstvo oprostiti ljudima, ali rekne li tko bogohulstvo protiv Duha, neće se oprostiti. I rekne li tko riječ protiv Sina Čovječega, oprostit će mu se, ali tko rekne protiv Duha Svetoga, neće mu se oprostiti ni na ovom svijetu, ni u budućem. Što to znači grijeh protiv Duha Svetoga? To je da ne vjeruješ da ti Bog može sve oprostiti. To da ti ne vjeruješ da si sav u Božjim rukama. To što ti imaš ono svoje ali, ko zna. Jer kada Isus opraštao grijehe, ispovjed imao, prve ispovjedi Isus imao, onda su dolazili ljudi, rekli mu: on huli, u njemu je zloduh. To je grijeh protiv Duha Svetoga. A Isus je znao da snagom Duha Svetoga se događa velika milost za čovjeka. I oni koji odbiju tu milost,
Zato mi i u crkvi naučavamo, oni koji u času svoje smrti svjesno, odgovorno odbiju ispovjed, odbiju sakramente, odbiju milost Božju, oni odlaze u pakao. Dakle, oni koji svjesno odbijaju spasenje, koji svjesno rade protiv Božije prisutnosti i mogućnosti u našem životu, oni griješe protiv Duha Svetoga i takvi se ne mogu spasiti. Možda se vi pitate, a što u nama govori Fra Mario? Pa mi nismo nikada pohulili na Duha Svetoga. Jesmo. Jesmo, dragi moji vjernici. Koliki vas ovdje ima, idete na ispovjed, a ne vjerujete do kraja da vam se sve prašta. To ja znam. Jer dolazite nakon određenog broja dana ili godina i kažete, pa eto, ja sam to rekao ispovijedi, ali nekako, ali... Ma ko si ti? Ma tko si ti da ne možeš vjerovati da si ti Isus oprostio? Ako si se iskreno kajao, ako si to ispovjedio do kraja, ako vjeruješ u milosrđe, znate šta je uvjet ispovjedi? Da se kaješ. Ne ono da svećenik digne ruku. Mogu ja dizati, držati ruke kao što je Mojsije držao nad Izraelcima da idu kroz pustinju, da ne klonem nikako. Neće se dogoditi milost Duha Svetoga dok se ti ne kaješ. A što znači kajanje? E tu je problem. Da žališ. Kako molim one? Kajem srce, amen. Je li to gotovo, prati? Huliš protiv Duha Svetoga. Ne vjeruješ šta se događa, čovječe. I u trenutku kad si pao na koljena, u tebi živi tvoj ego, tvoja veličina. Kako je nekada vjernici kad stid malo duže ostao na ispovijedi, misle, joj, što će vam misliti da sam ja grešnik? Ma neka misle, šta te briga? Pa da Bog da sat vremena te Isus čisti od grijeha, pa ti govoriš, pa pričaš, pa govoriš, pa on te čisti. Ali ne, nama je važnije što će misliti ulica moja, nego Isus moj. Hulimo na Duha Svetoga. Ne vjerujemo. Ne vjerujemo, nego obavljamo običaje. To je ta religioznost, jučer sam je spominjao. Kršćanstvo nije religija čak, nego nasljedovanje, vjera. Vjerujem Bogu, ne u Boga. Bogu vjerujem. Zato ne doživljavate olakšanje ispovijedi. Najljepši trenutak tvoga i moga života je ispovijed. Kad ti dođeš, pa pripremi se, Isus te tamo čeka. Jučer sam rekao da u ispovjedovnici dolje sjedi najgrešniji svećenik, čovjek svijeta. Nije važno. On u ime Isusa Krista će ti prenijeti poruku da su ti grijesi oprošteni. Zato uđi s povjerenjem da ti Isus prašta. Nemoj se vraćati na stare grijehe. Ma Isus se na to ne vraća. Nikad poslije nije Mariji Magdaleni prigovorio, ej ti Marija Magdalena, hodaš ti za mnom, ali sjećaš se ti ono kad si bila predamnom, pa si dolje bila bludnica. Svi će nam se grijesi oprostiti, ali to neće. Jer mi ne vjerujemo da nam Isus prašta. Moji katolici ne vjeruju da Bog prašta, da Duh Sveti sve briše. Zato nekad kažemo, šta će me on ispovijedati? Šta ću ja pred njim ispovijedati? Nije slučajno da je Međugorje postala ispovjedovnica svijeta. Neki kažu kad će biti tajna, kad će biti čudo, kad će biti znak. Nema većeg čuda nego kad ti ustaneš nakon ispovijedi. I stvarno si čisti nov čovjek. Može li bi veće čudo? Nov si čovjek, nisi ti više onaj isti, nisi ti više Pere, onaj jučašnji, maloprašnji. Nisi Ružica, nisi Ivana ti više. Nova si. Može li veće čudo? Puno je to veće čudo nego što je rekao Lazaru, izlazi iz groba. Jer se Lazar opet vratio u grob.
nakon određenog broja godina. Najveće je čudo da možeš iz početka, da si nov čovjek, da ti vjeruješ, stvarno je meni Isus sve oprostio. Ja sam stvarno sad nov čovjek. E zato ćeš ti steći snagu da ne griješiš više. A zašto mi odmah prođe ispovjed ako sat vremena isti grijeh činimo? Zato što nismo osjetili ljubav Božju. Ako nismo tu osjetili ljubav Božju, praštanje Božje, mi nemamo razloga boriti se protiv grijeha i zla. Ja to razumijem. Nemamo razloga. To je nama rutina. Samo nam bude malo krivo. Vidite da ovaj svijet danas ide tome da nema grijeha. Niko ne govori o grijehu. Evo, sad se izrekla presuda nekima zbog nekog tobožnje kriminala, tamo vamo, to nas ne zanima. Nigdje se, da je sutkinja igdje rekla da su neki grijeh napravili. Ne. Nema grijeha. Natrpaš pune džepove milijardi i miliona, nema grijeha. Prekršili zakon, ponašali se neodgovorno, bila je to korupcija, malverzacija, ne znam kako smo i to sve. Ja sjećam jedan pod jednom osobom rekao malverzacija, ona misle da je to neki fakultet. Kaže, moj sin, kaže, na malverzaciji. Krasno. Dakle, nema grijeha više. Trebalo je reći javno, pa vi ste grijeh počinili. Grijeh. To je ono što Isus rastavlja. Grijeh. Grijeh treba opraštati, a kaznu ispaštati. Zato nam nema oproštenja u ispovjedi ako mi ne učinimo sve i ne nadoknadimo nanesenu štetu. Ne može se ti doći ispovjediti, iznio sam ja nešto protiv ove djevojke, lažno, i ona cijelu noć nije zbog toga spavala. Ja dođem fratru, ispovjedim se, kako je vama ime? Nikolina. Ba neku sam tamo curu povrijedio, ništa. Ali ako ja mogu doći Nikolini, ja moram Nikolini reći, Nikolina, krivo sam rekao, prosti mi, pred njezinim prijateljicama to reći, žao mi je. Ali mi to ne nadoknađujemo. Sve ono ne može nam se oprostiti dok ne nadoknadimo šta smo učinili. Ako možemo. Ako je dijete ukralo olovku, ja kažem uvijek, možeš li ti nju vratiti? Nema, kada slomila se. E, nadoknadi. Uzmi 2 kune, Marku, pa kupi olovku. Dakle, jedno je opraštanje grijeha, drugo je ispaštanje krivice. Ali vjerujte da vam Isus oprašta i nemojte se dovesti u situaciju da ti ne vjeruješ Duhu Svetom. Eto od večeras. Ako vi samo u ova 3 dana ovo sebi iznova posvijestite, da vas Isus pere kupelji krvi svoje. Kaže, očisti me vodom čistom. Operi me, bit ću bijeliji od snijega. Pokaži mi radost svoga spasenja i učvrsti me duhom spremnim. Duhom spremnim. Zato nemojte olako huliti na svetinje i sveto. Nemojte. Kako je grozno roditelju saznati da mu je sin poginuo, a netom prije nego je sjeo u to auto, da je svetome Anti u kipu pripalio cigaretu. Ne može majku utješiti nitko. Majka će preboliti sina. Marija majka je, mač boli je probao njezino srce. Ali ta svijest da su joj nakon određenih mjeseci, kad se već sve stišalo, rekli kako je to bilo, šta je se dogodilo. To boli, onda kaže ti majka da ih je 10 umrlo mojih sinova, lakše mi bilo nego da sam to saznala. A koliki danas u grijesima umiru? Koliki danas u požudama tijela umiru? Razvrat na sve strane. Ova naša mladost je izložena razvratu. Kad se više ne možeš cio vratiti kući sa noćnih orgijanja.
Zato nas samo može ta kupelj Božja i snaga Duha Svetoga oprati, očistiti, da možemo poći iznova. Nama ništa drugo ne treba. To što smo mi malo bolesni, to što ti je neki problem, to su sve dječje igre. Samo jedna bolest, 100 puta sam to rekao, je na smrt. Samo jedna. To je da umireš u grijehu. Sve druge, nijedna nije na smrt. Svi ćemo mi umrijeti. Ona je draka, ona je od onoga, pa mu nadje ime vako, ona je nako, ona je... Sve to, lila, 20-30 godina tamo ovamo. Ništa u odnosu na vječnost. Samo jedna bolest na smrt. Ako umriješ u grijesima i nisi se pokajao. I nisi vjerovao Duhu Svetome da ti može oprostiti. I živiš grijehe svoje mladosti. Kakve ljudi sve nose patnje, dragi moji vjernici. Ja im se divim kako nose svoje teške križeve. Nekad sam spominjao mladima, poznajem jednu majku. Žive u kući zajedno još sa svojim mužem, zakonitim, i sa svojim, a eto, diverom. Djeca zovu tatu, tatom, on je zapravo striko. A strica zovu strikom, on je zapravo tata. Zato što na vrijeme se nije reagiralo. I s takvim tegobama živjeti, zamislite kako je teško tako ići naprijed. A moraš ići. Moraš ići da ne napraviš još veće zlo. A to znači, ako vas baš zanima, samo crna zemlja neka zna. Takve se stvari događaju kad se čovjek u nekakvim čudnim okolnostima prepusti zlu i požudi očiju, požudi tijela i slatkoći grijeha. I onda nas grijeh uvjerava da je to sve dobro i logično. Ali kad dođemo određene godine, to je ono, nemoj se, Gospodine, spominjati grijeha moje mladosti. Spominjat se Bog. Spominjat će se Bog, ne samo grijeha naše mladosti, nego svega i svakoga, kaže, zareza kojega ste iskrivili i krivo druge poučili. Zato se vi čuvajte ovdje, dragi vjernici, nemojte upasti pod napast da razvodnite vjeru, relativizirate i kažete svojima mladima kod kuće, pa može se danas tako, to su okolnosti. Isus imao najbolje okolnosti da pobjegne s križa. Najbolje okolnosti. Samo da jednu riječ kaže. Ide se na križ. Ide se na križ za uvjerenja, za načela, za svetost, za spasenje. Nemojte druge poučavati. Ako ste vi barem pali u kušnju relativizma, nemojte druge učiti krivo. Barem šutite. Šutite dok ponovno iznova ne spoznate milinu Božje prisutnosti. Budite hrabri. Mi danas nismo hrabri. Mi danas ne kucamo dovoljno na Božja vrata. Mi danas kao da nekako imamo potrebu, Bože moj, gdje si nam, ali nemamo hrabrosti k njemu ući. Mi se bojimo Isusa. A on red nas došao. Uđi k njemu. Živi njegov život. Živi njegov život. On će živjeti tvoj život. Nemoj se bojati što si ti možda nesposoban. Nema takvih za Isusa. Ne postoji. Ne postoji za Isusa neznatan, beznačajan. Neki broj tamo, statistika. Mi nismo kod njega statistika. Mi smo njegova draga svojina. On nas je uzljubio. Zato priđite k njemu. Otvarajte ta vrata širom. Mi nekad imamo strah, te barijere. Često nas drugi isputavaju. Predrasude vladaju. To se ne može. Možemo sve u onome koji nas jači. Sve. Baš sve. Pa ako Isus rekao, ako ćemo mi vjerovati Isusu, vjerujemo. Ako je on rekao, i to baš rekao, čuli ga svi,
da imate vjere. Rekli biste ovom dudu, murva je to jedna velika bila, iščupaj se, s korijenom bi se iščupalo. Kad bi rekli ovom brdu, tu gore, na rujnu, premjesti se rujan, idi tamo sad u Donji Mamića, ode rujan. Samo da imamo vjere. A znate koliko? Koliko ruščine zrno. Ne znači puno, samo malo. Samo malo. Nama je tako malo potrebno. To što mi čeznemo za puno, to je naš problem, ali nama je malo potrebno. Zato nije mudrost života imati puno i čeznuti za punim, nego naučiti se živjeti s malo ili s onim što imaš. To je zadovoljstvo. Jer nikad nam neće sreću donijeti ono za čim mi čeznemo, nego će nam sreću donijeti ono što mi jesmo i što je sada. To je ta milost sadašnjeg trenutka. To je taj duhovni, kontemplativni kairos. Kairos, milost sadašnjeg trenutka. Sad ovaj trenutak, to je najvažniji trenutak vašeg života. Ne, ni vaše rađanje. Ne, ni trenutak kad ćete otići u vječnost. Ne, ni to čak. Sada. Ovo sada. A to što smo mi uvijek odsutni, što smo mi već negdje drugdje, to su naši problemi. A ne potrebe. Ne potrebe. Oslobodite svoje srce. Dragi vjernici, ja vam želim reći da se ne bojite Boga, da se ne bojite ničega. Ako su toliki mogli za Isusa posvjedočiti, pekli su ih na ražnju, žive pjevali su. U arenama su na njih puštali lavove koji su ih trgali, oni su pjevali. A mi danas, jauk, plač, škrgut zuba, kao da nemamo više snage. Nemamo, jer nema u nama Boga. On je naša snaga, naša jakost. Samo u njemu možemo. Bez njega, ne. Zato kad piše jedan pisac, Jerry Wilson, zašto je on zapravo sumnjao kršćane? Sumnjao sam, kaže, iz pet razloga, samo ću ih navesti. I gdje je kasnije shvatio da to nije vjera. Kaže, stalno sam mislio da su katolici i vjernici licemjerni. Da, jesu licemjerni. Ali nije Isus licemjeran. On je to shvatio tek kasnije. Neću biti vjernik samo zbog vjernika, nego zbog Isusa. Kaže drugo. Kaže, nisam htio da mi Isus govori kako treba živjeti. To je ono što se u nama opire, naš ego. Što će meni sada promjena? Nisam ja tako loš vjernik. Osjećate li vi to na sve strane oko nas? Svi su nešto dobri. Kako mi imamo dobrih vjernika, a nigdje čudesa, nigdje milosti, nigdje praštanja, nigdje ljubavi, nigdje Duha Svetoga. A svi dobri nešto vjernici. Neće mi, kaže Isus moj učitelj, nas kasnije shvatio, kaže, ma Isus mene ne želi kontrolirati, nego voditi. Voditi. Zato Isus reka, ja sam put. I nigdje nije upro prstom apostolima, dok je s njima hodio, idite vi. On je išao ispred njih. Pođite za mnom, tko želi za mnom, pođite za mnom. On ide prvi. On ide prvi. A ne u našim zemaljskim revolucijama naprijed guraju one nezaštićene, izmanipulirane, neznatne. Ja sam rekao i dana, ja nisam čuo da je Kličko poginuo u Ukrajini. Nisam čuo da je Kličko poginuo, boksač jak, i da je izišao on dolje na trg. Ne. Poginula jedna studentica, poginio čovjek koji nije imao posao, poginili oni koji su nezaštićeni. A Isus je za nas poginuo. A drugi su ostali zaštićeni. To nam je put koji treba slijediti. Baš to. I nije to utopija. I nije to nemoguće, jer danas ih ima koji tako žive. Mi danas imamo brojne Kolbe, Maksimilijana Kolbea, koji istupa u Auschwitzu, kaže, ubijte mene, nemojte ovoga, on ima djecu i ženu. A mi se tako, kršćani, nekada skrivamo od ovoga svijeta. Nismo mi, ne. Nisam ja ni bio nikako jučer tamo, ne. Gdje bi ja bio? Da, moj Petre.
Ni pivac nije zapivao, a ti si tri puta zatajio i 103 puta dnevno. A tko se zastidi mene i ovih mojih riječi pred ovim preljubničkim i zlim naraštajem, i moj će se otac zastiditi njega u nebesima, znači nema spasenja. A mi se tako zastidimo. Negdje rekneš hvalju si morio ono, nekima neugodno. Sve zato što pomalo mi gubimo u srcu Boga. Nije to pitanje pozdrava. Možete vi Isusa nositi kad pozdravite dobar dan. Zato je meni bilo čudno, počeli se ovi nekakvi budni kršćani pod navodnicima, kako je papa Franjo pozdravio kad izabran za papusa, dobra večer, dobar dan. Zovu odmah, ovaj nije katolik. Ti si, jeli? Puno je njih pod hvaljni si Marija i zla činilo. Puno je njih pod hvaljni si Marija nepravdu čini svaki dan. A ne oni znaju da je on antikrist, da je ovaj papa ubačeni masonski element, to je na sve strane kola. Ali to je taj strah. Mnogi danas se pojavljuju unutar vjere da žele strah, strah vlada, prokletstva, sve nekakve objave, privatne tajne, knjige i knjižice. Ljudi su u strahu. Isus nigdje o tome ne govori o strahu. Sve polako u ljubavi. Bože nas oslobodi. Bože nas oslobodi toga. I nemojte se vi dati uistu tu priču. Pa dobijete na mail, pa šalješ dalje, niti čitaš ni šta je nigdje. Nebuloze. A to što je papa pozdravio s dobro večer, dobar dan, to je kod njih tamo hvaljni su Marija u biti. Jer nemaju svi narodi kao mi Hrvati hvaljni su Marija. Ali ko će to? Kad neznanje vlada, a oholost velika, nema ništa gore. Ego velik, a glava prazna. Zato nemojmo tražiti oko sebe one koji su nam neprijatelji. I stalno imenovati zlo, imenovati neprijateljstvo. Mi smo sebi najčešći neprijatelji. Naša istina je u nama. Zato ja vas želim ohrabriti da vi radosno živite svoju vjeru, da budete slobodni, ne robovi, opušteni. Mi nismo nekakva sljedba, sekta gdje vas drži netko pod kontrolom. To Isus ne čini. On želi nas voditi, s nama se družiti, ići na naš Emaus, razgovarati, biti dio naše molitve na brdu, biti dio naše žalosti kad nam umre čerka kao što je umrla Jairova kćer i tako dalje. To je Isus. To je Isus, takav je pravi Isus. A ne Isus nadobudnih mislaca koji s Isusom, u ime Isusa straše ovaj svijet. Mi se samo trebamo bojati sebe i toga da ne prihvaćamo Boga ljubavi i milosrđa. Samo to. Samo Boga ljubavi i milosrđa mi ne primamo. To su naše muke, to su naši jadi, to su naši problemi. Kad otvorite svoja istinska vrata Bogu, onda ćete shvatiti kako ste veliki. I nećete biti više važno šta o tebi misli susjed. Da, to je lijepo na ljudskoj razini biti, imati dobro mišljenje. Ali nemate od toga ništa. Svi će se od vas skloniti dočim prvi put posrnite. Nemojte se oslanjati na ljude. Nemojte. Oni će vas predati. Oni će vas vezati. Oni će vas opasivati. Oni će vas iznevjeriti. A Isus nikad. Poštovani slušatelji, došli smo do kraja emisije Agape. Čuli ste predavanje koje sam održao na duhovnome seminaru na Kočerinu ove godine. Tema je bila Bog milosrđa i ljubavi. Nadam se da ću uskoro i na vaše traženje objaviti i treće predavanje s ovog seminara. Nadam se da ste odlučili biti milosrdniji, bolji, drugačiji. Ovu emisiju za vas potpisuje urednik i voditelj fra Mario Knezović. Do idućeg puta, mir vam i dobro i do slušanja.